kako naš Dinamo, naš nadzorni odbor, našu skupštinu, naše zaposlenike kriminalizira, kako ih prijavljuje policijskoj upravi Zagrebačkoj u Hanjclovu, bilo protiv predsjednice Vlatke, bilo protiv predsjednika nadzornog odbora Rožića, bilo pored trenera Mijača, protiv trenerice Tamare Despot i drugih. Pa to ljudi, to prijatelji moji iz Dinama. Pa dajte, šta je vama tamo? Nabava, računovodstvo, sportski sektor, marketing, PR. Pa uzmite, vi dobri ljudi, vi moji tate, mame, braća i sestra ispod dole stadiona. Pa dajte, recite dosta, ne dajte biti maltretirani, čuvajte svoja radna mjesta, čuvajte ono što smo vi i ja sagradili. Ne mogu se ja boriti odavde iz Mostara, iz Međugorja. Ja imam previše svojih problema, ja 10% sam fokusiran na sebe, 90% sam sve ove godine bio fokusiran na Dinamo. Samo da idemo naprijed. Pa nisi ti Antoliću doveo Ljubičića, nisi ti doveo Drmića, nisi ti doveo Josipa Boška Šutala, nisi ti doveo Bočka. Ma nisi ti Antoliću prodao Franjića, nisi ti prodao Majera, nisi ti prodao Guardiola, Olma, Jakića i tako dalje. Pa ti nemaš pojma o tome u životu. Dajte ljudi, uzmite sudbinu kluba u svoje ruke. Uzmite, ne znam šta je s tobom Vlatka, predsjednica uprave. Pa ti si s menom bila suradnica 22 godine. Ti, Amra Peternel, došla si s menom prije 22 godine. Pa kako možete to gledati da pred vašim očima taj razbojnik vas sve plaši, terorizira i uništava? Dignite glavu ako imate malo obraza ili pokupite prnje svoje i odite iz kluba. Nemojte raditi za takvog zločinca.